Profesore Sundač, prije više od 10 godina razgovarala sam s vama za Novi list. Povod je bio izlaženje iz tiska vaše knjige, ako se dobro sjećam, naslova Scenarij za ekonomski slom zemalja u tranziciji. Napisali ste s vašom kolegicom s ekonomskog fakulteta iz Skopja, profesoricom Nikolovski. I ispada da su se vaša, uvjetno rečeno, proročanstva ispunila. Možete li nas podsjetiti na ta tri čina? Pa meni je bila ta intrigantna tema prelaska Hrvatske kroz to tranzicijsko razdoblje. I ja sam tada zapravo došao do zaključka da je moguće da će Hrvatska proći kroz nekakva tri čina, iako to nije bilo nužno. Ja sam htio dati zapravo jedno vrlo rano upozorenje da se to ne bi dogodilo. Ta tri čina, ako mogu reći, praktički su se odvijala ovako. U nekakvom prvom činu svjetske financijske institucije obilato financiraju zemlju u tranziciji, pa tako uključivo i Hrvatsku. Međutim, ja sam ih malo u šali nazvao tranzicijski mudraci, a tada sam mislio na političare. Umjesto da taj novac iskoriste za razvoj, oni su to iskoristili za potrošnju. Sad smo došli u poziciju da se potrošeni novac više ne može vratiti i zbog toga je krenula rasprodaja imovine, državne imovine, što mi zapravo smo u zadnjih 10 godina radili. I to je taj jedan čin. Ja sam upozoravao da to baš eto ne bi trebalo ići tim putem. Drugi čin je bio zapravo udar na stanovništvo, gdje je opet su zemlje koje su tada financijski bile jake, davali nam obilje kredita da bi naši građani kupovali njihovu robu. I ovdje je opet postojalo nešto na što sam ja upozoravao, a to je jedan isto tranzicijski mudrac. U svim tim zemljama, pa i kod nas, su bile nacionalne banke, narodne banke, u našem slučaju Hrvatska narodna banka, koja je držala tečaj eura vrlo, vrlo nisko. Dogodilo se to da je nama onda praktički bilo sve jeftino kupiti u inozemstvu. Mi smo onda rekli, čuj, ako je to jeftino, onda mi nemamo šta proizvoditi. I tako smo mi lijepo gasili proizvodnju, obilato koristili njihove kredite, obilato trošili njihovu robu koju su oni možda čak proizvodili i u Kini i tako dalje, da bi prispjeli u nekakav treći čin gdje više nemamo vlastite imovine, ona je dosta rasprodana, nemamo proizvodnje, nema više kredita i sad u trećem činu, nažalost, mi smo tako zapravo ostali u jednoj stagnaciji. Jedna, ako tako mogu reći, dobra vijest je da sad nailazi četvrti čin. A dobra vijest je ta da i u prvom, i u drugom, i u trećem činu mi smo aktivni učesnici. Dakle, mi možemo značajno promijeniti izglede tih činova. Pa tako i u taj nekakav, recimo, naredni četvrti čin mi možemo aktivno u tome učestvovati. Mi? Tko su to mi? Tko je rasprodao to obiteljsko blago, recimo? Gledajte o čemu se radi. Svi smo mi bili učesnici više ili manje u tim nekakvim procesima. Kada kažem mi, onda zapravo hoću reći da je postojala, ja to tako nazivam, jedna nepodnošljiva šutnja na probleme koji su nastajali.
Dakle, problemi su se producirali, a mi smo nevjerojatno bili mirni i šutili smo i gledali smo kako sve to zapravo teče. I zato kažem mi. Ponovno postavljam pitanje, tko je to šutio i tko je donosio takve odluke, građani, i zasigurno nisu. To su, gledajte, u pravilu bile političke odluke. Ja kad sam, odmah da vam kažem, ja nisam to lako podnosio i ja sam nastavio svoja istraživanja. I mnogi su, kad sam tu knjigu objavio, bili i skeptici i rekli su, ma da li je to tako, da li si ti pesimista i tako dalje. Međutim, ja sam prije 10 godina onda napisao još jednu knjigu i zamolio sam tada kolegu Rupnika, emeritusa profesora iz Ljubljane, i mi smo matematički dokazali, metamatematikom, da takva gospodarska politika vodi u ekonomski slom. Dakle, kao znanstvenik, ja sam, bar tako mislim, učinio sve što sam u tom smislu mogao. Bojim se da su političke elite nisu to htjele ni čuti i da su političke elite zapravo kumovale svim ovim procesima koje danas mi imamo. Međutim, te iste političke elite danas imaju vrlo veliku šansu da u tom nekakvom četvrtom činu naprave promjene i mi se ne nalazimo nikako u nekakvoj bezizlaznoj situaciji. Mi smo u teškoj situaciji. Teška situacija traži velike promjene. I kod nas je, dakle, danas ključno promjene i tako dalje. Čak i ako gledate, recimo, danas se dosta raspravlja o tom kreditnom rejtingu. To je jedan kompozitni indeks, mnoge stvari se mjere i tako dalje. Međutim, svaka zemlja ima golemu snagu da promijeni svoj kreditni rejting. I to znate s čime? Da najavi promjene. Ako ona najavi promjene i ako te kreditne agencije ocijene da su te promjene dobre, odmah će nam se podići kreditni rejting. Još ako te promjene napravimo, pa mi apsolutno dižemo kreditni rejting. Dakle, ono što bi danas u Hrvatskoj bilo ključno jesu promjene i promjene. I ako uspijemo promijeniti situaciju, mi smo zapravo putu izlaza. Drugim riječima, rekli ste nešto što je i vaš jedan kolega, ekonomist, ustvrdio također prije nešto više od 10 godina, da je kriza naša šansa. Ne? Pa mi smo na neki način permanentno u krizi, stalno u krizi vidimo šansu. Možemo li ovog puta iskoristiti i koja je to šansa? Treći čin, ovo što sam rekao, da nemamo proizvodnje, nemamo konkurentnosti, nemamo izvoza i tako dalje, što će vam mnogi ekonomisti to objasniti i reći, zapravo je to taj treći čin. Mi možemo, naša je odluka, vjerujte mi, doista je naša odluka, mi možemo u tom trećem činu sada ostati naredne 2, 3 i 5 godina. Međutim, nas uvijek čeka četvrti čin, a to su promjene. Prema tome, kada ćemo ući u promjene? Pa to samo ovisi o nama. Pa ko nama brani da se mi mijenjamo? Ko je taj koji sada to brani? Ja znam da će ljudi nerado prihvatiti promjene, jer da vam puno ne objašnjavam koje bi sve to promjene bile, ja ću reći to na jedan ovako popularan način koje bi, recimo, promjene bile. Ja bi to složio u jedan sljedeći slogan. Trebamo 20% manje trošiti, 30% više raditi i 50% više učiti. I evo Hrvatske u konkurentnosti i evo Hrvatske u jednom novom statusu. Dakle, u krajnjoj crti to se može svesti na jednostavno takvu jednu formulu gdje samo moramo
se potruditi da promijenimo sami sebe. E to je možda poteškoća zašto te promjene sporo idu i tako dalje, jer mi bi htjeli promjenu da se neko drugi mijenja, ali ovdje se moramo mi promijeniti. Dobar dio građana davno je prestao trošiti taj podatak od 20%, daleko je, daleko spušteno. Oni ne troše, naprosto više nemaju što trošiti. Pa gledajte, rješenja nisu jednostavna. Međutim, ja vas uvjeravam da rješenja postoje i da postoje takve ekonomske politike koje mogu učiniti da sad već prve investicije preokreću situaciju u jednu takvu korist. Jasno je da ne mogu svi 20% manje trošiti, ali ima puno onih koji još uvijek to mogu. Ekonomska politika može to učiniti, ona to može prepoznati i ona ima vrlo selektivne mjere da kako da se ne misli da ljudi koji su bez plaća da će oni manje trošiti. Nego imamo i tekako mjesta, pa svaki dan kad otvorite novine ne možete vjerovati. Stotine milijuna potrošeno tamo, ne zna se ni ko ni šta. Stotine milijuna izgubljeno tu, ne zna se ni ko je kriv ni o čemu se radi. Ma to nije tako, sve se zna. Ali treba neko imati moći i to sve skupa reći i početi jednim vrlo ozbiljnim škarama rezati tamo gdje je to toliko vidljivo da se može rezati da nam nema ko šta ni objašnjavati. Primjerice? Pa gledajte, ono što sam ja u zadnje vrijeme vidio u novinama, mi užasan novac trošimo u državnoj birokraciji, administraciji, ne znam, kupovinom nekih automobila, nekih ogromnih plaća. To je samo ono što sam zadnje gledao u novinama. Meni se čini da tamo leže neke stotine milijuna kuna koje bi trebalo negdje drugdje poslati iz državnog proračuna, a ne na nekakva takva mjesta. Ono što ja nekako kao nazirem, mislim da se ta situacija sada prepoznaje i da se ide u tom pravcu. Međutim, vjerujem da su otpori jako, jako veliki. Ja nisam u dnevnoj politici, ali mislim da su otpori u tom smislu strašni da se zadrži postojeće stanje, jer nekim ljudima je jako dobro i oni to žele normalno zadržati. Drugim ljudima, većini ljudi, nije dobro i žele promjene. I ja kao znanstvenik isto želim promjene. Kako komentirate dvije istine? Naime, jedna skupina ekonomista tvrdi da moramo trošiti, a druga skupina da se treba štedjeti i da je u tomu izlaz. Pa postoje li uopće te dvije istine i što je u stvari točno? Koliko ja razumijem ekonomsku teoriju, opet je to samo u stvari jedan politički igrokaz. Te dileme da li štediti ili trošiti i tako stvarati razvoj, ona u stvari uopće ne postoji. Jer kad vi sada pogledate malo unazad, onda možete vidjeti tko je imao koristi od ove prekomjerne potrošnje, recimo Grčka, to je eklatantan primjer, dakle, tko je imao goleme koristi u svemu tome? Goleme koristi u tome su imale dvije društvene strukture. Prva stvar, to su vam banke koje su živile onda na obilju kamata i one su uživale u prezaduživanju. I druga skupina su političari koji su zapravo prikazivali da nam je život puno ljepši nego što je, opet zbog sebe da bi dobili na sljedećim izborima. I to je tako, to se tako kretalo. Kada Merkel kaže da treba štediti, ona ne kaže na investicijama. Ona kaže na onim odlukama političara koji su donosili odluke, uvodili nas u teške dugove da bi nam prikazali život i da su tobože oni vrlo uspješni u vođenju zemlje i gospodarske politike. Ona upire na njih prstom. Dakle, ona kaže tu trebate štediti. Ona ne govori o štednji na investicijama, to niko ne misli. Međutim, njene riječi su vrlo brzo izokrenuli pa su rekli da, znate, ona tu je sad neka. To uopće nije borba, nego treba jedno i drugo.
štediti na prezaduživanju koje izvode političari, a investirati u proizvodnju, konkurentnost i tako dalje. U ostalom, još jedan vrlo snažan argument za to vam je sljedeći. Da biste postigli investicije, vi morate u nacionalnoj ekonomiji zaustaviti prepreke investicijama. I to je suština. A ne da li ćemo štediti ili ćemo trošiti. Dakle, mi možemo i dalje golemi novac pripremati, ali neće biti investicija. Naprimjer, ako Hrvatska zaustavi prepreke u investicijama, te investicije će doći u Hrvatsku. Prema tome, suština je u promjenama i tome da se zaustave prepreke u investiranju, a ne rasprava da li štediti ili treba, da, treba štediti, ovo što sam rekao, treba investirati gdje treba investirati i treće, treba zaustaviti prepreke koje investitori imaju da bi došlo do investicije. Profesore Cundać, hvala vam na ovom razgovoru, ali za kraj ipak možda još jedno pitanje, točnije vaše proročanstvo, naime svjedoci smo da su se ta scenariju tri čina obistinio, pa što predviđate, kad ćemo početi živjeti bolje, odnosno građani ove zemlje? Počet ćemo živjeti bolje, ako vam tako mogu reći, onog časa kada počnemo se mijenjati. To će biti najsigurniji znak da smo mi ušli u neko novo razdoblje. Dakle, ne znam koliko puta sam u razgovoru rekao promjene i promjene, ali doista je to. Budimo ipak konkretni. Tko se to treba mijenjati? Građani ili političari? Svi, apsolutno. Međutim, političari daleko više. Nema toga koji u ovom društvu ne treba barem nešto promijeniti. Hvala vam još jedna i ja se nadam da ćemo se kroz koju godinu opet vidjeti. Da vidimo jeste li bili u pravu, jesmo li se dovoljno promijenili i je li nam bolje. Hvala još jedna.